Hvaljeni Isusi Marija. Drage gledateljice i gledatelji, s likom smo u nacionalnom svetištu Svetog Josipa u Karlovcu, gdje će za nekoliko trenutaka započeti euharistijsko slavlje uz proslavu svetkovine Svetog Josipa, zaručnika Blažene Djevice Marije. Danas se u nacionalnom svetištu slave četiri svete mise, a euharistijsko slavlje u 11 sati predslavi don Ivan Bodrožić, svećenik Splitsko-Makarske nadbiskupije. Podsjetimo, u subotu je svetu misu u nacionalnom svetištu predslavio nadbiskup zagrebački monsinjor Dražen Kutleša, koji je u svoje propovjedi podijelio s okupljenim vjernicima promišljanja o svetom Josipu na temelju njegova četiri djelovanja. Rekao je da je sveti Josip čovjek koji daje prostora vremenu. U sebi pomiruje sukobe. On je čovjek vođen stvarnošću, kao i čovjek svoga naroda, a zaštitnik crkve svakog vremena i naroda. Nadbiskup Kutleša je podsjetio i da je hrvatski narod prepoznao značaj svetog Josipa i proglasio ga zaštitnikom Hrvatske 1687. godine. Dva stoljeća prije nego što je bio proglašen zaštitnikom cijele crkve. U ovim trenucima gledamo ulaznu procesiju i za nekoliko trenutaka započet će svečano misno slavlje. Saberimo se i zajedno sudjelujmo u ovom slavlju, moleći zagovor svetog Josipa, zaručnika Blažene Djevice Marije. Yeah.
Baže lijepo ovih dana biti ovdje u Josipovom domu, u nacionalnom svetištu Svetog Josipa ovdje u Karlovcu. Ma ne samo ovih dana, nego tijekom cijele godine kada se trudimo mi ovdje poslužitelji ovog svetišta, poglavito svih vas, dragi Josipovi hodočasnici, zagledani u lik Svetog Josipa, prenijeti barem malo onog raspoloženja kojega vjerujem da je Josip dočekivao u Betlejemskoj štalici i male pastire, i nebeske anđele, i velike mudrace sa istoka. Drago nam je da ste i večeras došli, dragi Josipovi štovatelji, iz svih krajeva lijepe naše Bosne i Hercegovine. Nećemo posebno imenovati neke određene župe, jer upravo na ovakav način, kada vas sve zajedno pozdravljam, želimo pokazati i jedinstvo hrvatskoga naroda u ovom današnjem vremenu tako potrebnoga. Stoga molimo zaštitnika naše domovine da upravo našu domovinu čuva, izgrađuje u našem zajedništvu i jedinstvu, pouzdanju u Boga koji smo primili od naših roditelja. Pozdravljam sve vas koji nas pratite putem Laudato televizije i kojoj zahvaljujem što upravo uključenjem više puta kamera i prijenos misli slavlja iz ovog svetišta povezuje sve naše Hrvate diljem čitavoga svijeta, ali i doprinosi pobožnosti Svetom Josipu. Drago mi je da mogu pozdraviti sve svećenike na čelu s našim dekanom, prečasnim Draženom Karačićem, a danas ovdje na osobit način i profesora Splitskog katoličkog bogoslovnog fakulteta i Zagrebačkog katoličkog bogoslovnog fakulteta, doktora Ivana Bodružića, koji je i suradnik glasnika Svetog Josipa i još brojnih drugih dužnosti koje mu je crkva povjerila zahvaljujući njegovom posluživanju Božje riječi, otkrivajući ih kroz zapise otaca iz prvih kršćanskih vremena. Dragi profesore, drago mi je da ste danas zajedno s nama. Ovo svetište nije vam strano. Drago mi je da upravo vi, pored brojnih profesora koji su srijedama navještali, tumačili Božju riječ, a bili su sudionici znanstvenog skupa Protektor Kroacije, na neki način zaključite ili date posebni pečat tom hodu predavača znanstvenog skupa Protektor Kroacije. Dobrodošli i molim vas, uvedite nas u misno slavlje. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Draga braćo i sestre, doista je čast danas biti ovdje i slaviti ovo svetomisno slavlje u čast našeg zaštitnika, zaštitnika svakoga od nas i našeg hrvatskog naroda. Zato budimo toga svjesni, ne samo da nas ovdje ujedinjuje i prijenos putem Laudato televizije, da je naš cijeli narod tako ujedinjen, nego sjetimo se da je danas s nama ovdje i cijelo nebo. Anđeli i sveci zajedno sa svetim Josipom, koji nas žele danas obdariti milostima koje je on uživao. Otvorimo stoga svoje srce, jer Gospodin želi da odavde, kad završi ovo slavlje, pođemo punoga srca, a ne možemo ga ispuniti ako ga otvorimo i ako ga ne očistimo Božjom snagom kojom Gospodin danas želi biti ovdje uz nas i dati nam obilje svoje milosti. Zato se pokajmo za sve slabosti, za propuste, za grijehe, za zla koja činimo. Pokajmo se i za sebe i molimo milost za cijeli svoj narod. Da potom možemo primiti ono što nam Gospodin daruje i da možemo vršiti svoje poslanje u svijetu. Dok se kajemo, molimo oproštenje Oca Nebeskoga. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješim mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Gazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodine Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog,
otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Slava Bogu na visini.
molimo se. Bože, ti si odgovornosti svetog Josipa povjerio svoga sina Isusa i njegovu majku Mariju. Udijeli svojoj crkvi da po njegovu zagovoru o tajstvo spasenja vjerno čuva i vrši sve do dana potpunog ostvarenja. Po gospodinu našemu Isusu Kristu, sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje druge knjige o Samuelu. U one dane dođe Natanu ova gospodnja riječ. Idi, reci mome sluzi Davidu. Ovako govori gospodin, kad se ispune tvoji dani i ti počineš kod svojih otaca, podići ću tvoga potomka nakon tebe, koji će se roditi od tvog tijela i utvrdit ću njegovo kraljevstvo. Ja ću njemu biti otac, a on meni sin. Tvoja će kuća i tvoje kraljevstvo trajati do vijeka predamnom. Tvoje će prijestolje čvrsto stajati zasvagda. Riječ gospodnja. Bogu hvala. Čitanje poslanice svetog Pavla apostola Rimljanima. Braćo, obećanje da će biti baštinik svijeta nije Abrahamu ili njegovu potomstvo dano na temelju nekog zakona, nego na temelju pravednosti vjere. Zato
iz vjere da bude po milosti, te obećanje bude zajamčeno svemu potomstvu, ne potomstvu samo po zakonu, nego i po vjeri Abrahama, koji je otac svih nas, kao što je pisano, ocem mnoštva naroda ja te postavljam, pred onim komu povjerova, pred Bogom, koji je oživljuje mrtve i zove da bude ono što nije. U nadi, protiv svake nade, povjerova Abraham da postane ocem naroda mnogih po onom što je rečeno. Toliko će biti tvoje potomstvo. Zato mu se i uračuna u pravednost. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. Jakovu se rodi Josip, muž Marije, od koje se rodio Isus, koji se zove Krist. A rođenje Isusa Krista zbilo se ovako. Njegova majka Marija, zaručena s Josipom, prije nego se sastadoše, nađe se trudna po Duhu Svetom. A Josip, muž njezin, pravedan, ne htje da je izvrgnuti sramoti, nego naumi da je potajice napusti. Dok je on to snovao, gle, anđeo mu se Gospodnji ukaza u snu i reče: Josipe, sine Davidov, ne boj se uzeti k sebi Mariju, ženu svoju. Što je u njoj začeto, doista je od Duha Svetoga. Rodit će sina, a ti ćeš mu nadjenuti ime Isus, jer će on spasiti narod svoj od grijeha njegovih. Kad se Josip probudi oda sna, učini kako mu naredi anđeo Gospodnji. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, dok danas slavimo svetkovinu našeg zaštitnika ovom nacionalnom svetištu Svetog Josipa, Gospodin nas poziva da otvorimo svoje srce, da možemo primiti poruku riječi Božje i poruku primjera i života našeg Svetog Josipa, koji je i sam živio dubine te iste poruke, te iste Božje riječi koja je njemu došla u susret, da ga podigne i osposobi za poslanje koje mu je Gospodin naumio povjeriti.
Stoga i danas, dok iznosimo ovdje pred Gospodina u ovom svetištu sve svoje nakane, sve svoje potrebe, sve svoje molitve, ali isto tako i strahove, i bojazni, i strepnje, dok se mislimo i molimo, kako za sebe osobno, tako isto i za svoje obitelji i za cijeli svoj narod i naše hrvatsko društvo. Molimo ujedno i za svoju sadašnjost i za svoju budućnost. A da bi nam ono što molimo doista moglo biti na korist i na spasenje, da bismo odavde iz ovog svetišta mogli poći utješeni, ispunjeni Božjom snagom i ponijeti odgovor i rješenja za svoj život, danas nas Duh Božji nadahnjuje, On nas potiče, nagovara i govori: idite k Josipu. Idite k Josipu i učinite sve ono što vam on nadahne svojim primjerom i svojim životom, jer on je bio čovjek onih Božjih rješenja, čovjek koji je bio otvoren nadahnućima Duha Božjega, te stoga onda može i nama rječito svjedočiti i biti svojim životom i primjerom poticaj da i sami tražimo Božja rješenja u vremenima kada ih baš mnogi ne traže i kada se ona kao takva sama ne nude. Danas pred očima imamo lik svetog Josipa i kako smo čuli u Evanđelju, to je čovjek koji bespogovorno, besprigovorno i besprijekorno izvršava ono što mu dolazi od Gospodina. On u snu ima viđenje i Božji glas čuje preko anđela i zna što mu je onda učiniti. No, time što Josip besprigovorno, pa možemo reći i bezglasno, jer od njega neustan jedna izgovorena riječ, nezapisan jedan evanđelist, neku riječ ili izjavu da je mogao reći. Ali time što on izvršava bespogovorno i bezglasno Božje odredbe, time što slijedi anđelove upute, ne znači da on to čini na mehanički način. Ne znači da se on ponaša kao robot koji je programiran da nešto napravi. Ne znači da ne razmišlja svojom glavom, da ne osjeća intenzivno svojim srcem, već naprotiv, on sve to mora uključiti da bi ispunio Božju volju. Mora cijelo svoje biće angažirati i razum i volju i osjećaje, mora sve uključiti da bi on bio potpuno Božji i da bi onda na taj način potpuno izvršio ono što mu Bog povjerava, s velikim uvjerenjem i ovom božanskom snagom koja dolazi od Gospodina. Jer Gospodinu na ovom svijetu ne trebaju roboti. Ne treba njemu umjetna inteligencija, već njemu treba živi čovjek. Čovjek koji ljubi i koji vjeruje. Čovjek koji sebe stavlja na raspolaganje sa svim svojim darovima i sposobnostima. Gospodinu treba živi čovjek koji će usvojiti svom snagom i cijelim svojim bićem sve ono što od Gospodina dolazi, koji će prihvatiti Božja rješenja kao svoja i neće ostati tek na tragu ljudskih privida koji nas mogu vrlo lako zavarati. I takav čovjek je bio sveti Josip, premda je imao i svoje nedoumice, dvojbe, strahove, imao je svoje nadanja i snove, kako smo čuli u Evanđelju, imao je svoje vizije, ali sve je podredio onoj viziji Božjoj, Božjoj riječi, Božjoj volji i sama sebe stavio na raspolaganje ispunjenju Božjih nauma, onog Božjeg tajstva da se Božji sin utjelovi i rodi na svijetu. Draga braćo i sestre, možda i mi danas mislimo da imamo teških i nepremostivih problema u osobnom životu i u društvu.
To mogu biti zdravstveni, politički, društveni, gospodarski, ekonomski. Možda mislimo da su to nama goruće stvari koje moramo rješavati. No, ako povučemo paralelu sa životom svetog Josipa, onda ćemo vidjeti da su stvarni problemi negdje drugdje. Naravno da ima i ovoga što rekoh, i zdravstvenih, društvenih, političkih, gospodarskih, koje treba rješavati i za koje treba tražiti rješenja. Međutim, da bi se našlo rješenje, trebamo imati ljude poput Josipa, koji uočavaju gdje je bit problema. Te i on kao takav u svom životu, rekoh, nismo čuli da je nekoga psovao, grdio, da je galamio, da je izražavao nezadovoljstvo s onima koji su vodili društvo, koji su bili gospodari s istoka i sa zapada. Jer on je dobro znao da je problem njegova naroda bio negdje drugdje. Premda je živio slično kao i mi, u malom narodu porobljenom sa svih strana, pod tuđinskom vlašću i čizmom, živio je i nadao se i on sam sigurno njegovu boljitku, ali nije se zavaravao, nije smatrao da je rješenje njegova naroda negdje drugdje, nego u srcu samog čovjeka, u srcu svakoga od nas. I zato je on bio taj koji je otvorio svoje srce Bogu, jer takvo srce pronalazi ključ rješenja za svaki problem. I dok čitamo Božju riječ, u to se možemo i uvjeriti. On nije gajio iluzije da će netko drugi riješiti probleme koje je imao tada Božji narod pod tuđinskom vlašću, pod vlašću moćnih Rimljana. On sam kao takav želio je rješenje i bio je na to usredotočen. Ali to rješenje je pretpostavljalo sebe staviti Bogu na raspolaganje, slušati što Bog od mene hoće. Slušati što Bog hoće od naroda da bismo uopće mogli ići naprijed i živjeti. I njegovo vrijeme nije bilo lagano, kao što i mi znamo reći za svoje vrijeme. Ali nije se žalio, nije zdvajao, nije prigovarao, nego je uredno prihvaćao na svoja leđa breme odgovornosti i za sebe i za svoj narod i naravno i za presvetu djevicu i sina Božjega. Stoga, ako ćemo povući paralele i vidjeti da se i njegov narod nalazio u teškom položaju, razapet između onog istoka koji je bio polubarbarski i civiliziranog zapada koji je svojom moćnom vojskom i silom Rimskoga carstva gospodario Mediteranom, u čvrstom zagrljaju ondašnje moći takvog moćnog carstva, on sam ne misli da je problem njegova naroda bio što je bio pod vlašću Rima. I on sam koji živi skromno, koji sebe stavlja na raspolaganje, u tišini donosi odluke. Odluke koje se tiču biti ili ne biti. Odluke koje se tiču života i smrti. I njegov odgovor na svaki problem bio je ono dodatno, čvrsto prihvaćanje Boga u svoj život. Prihvaćanje i stajanje uz Božji zakon. Prihvaćanje i vršenje volje Božije. To je ključ budućnosti jednoga naroda. To je ključ spasenja. Ne moćnici ovoga svijeta, ne gospodarstvo, ne vojska, ne znam nija koja sila. Samo prihvaćanje Boga u svoj život, to postaje ključ budućnosti kojoj teži sveti Josip. Zato on nije galamđija, on nije razmetljivac, on nije nametljivac, on se ne razbacuje obećanjima, on je samo čovjek koji snagom duše, snagom vjere i ljubavi donosi svoje odluke i zabire nepogrešivo jer sluša Božja nadahnuća. On po Božjem nadahnuću izabire ono što je dobro za njega, za njegovu zaručnicu Mariju i za cijeli narod
time što prihvaća Sina Božijega. Stoga vidimo, draga braćo i sestre, da sveti Josip dopušta da ga Bog pronađe, da pronađe njegovo srce, da mu zahvati dušu i da mu ispuni i srce i dušu i da može snagom te Božje punine u svom životu ići naprijed. Pa i onda kad je možda imao razloga i galamiti, i grditi, i psovati druge, i vikati na njih zbog njihove odgovornosti ili neodgovornosti, on to ne čini. On je čovjek koji moli, koji trajno stoji pred Bogom, te u Bogu pronalazi rješenje, pronalazi put za sebe i za druge i za cijeli svoj narod. Stoga i danas, draga braćo i sestre, on nama kao zaštitnik našega naroda može skrenuti pozornost da i sami vidimo gdje je ona bit, istinska bit problema, gdje je ona srce nacionalnog života i njegove dobrobiti. A to se doista ne odražava u volji moćnika, već u služenju pravednika. Onoliko ćemo imati budućnosti, ne koliko budemo imali moćnih i bogatih u svom narodu, nego koliko budemo imali pravednika poput Josipa. Zato i kad je sam Gospodin htio dovesti svoj naum do punine, kad je htio ostvariti svoje naume s ljudskim rodom, šaljući svoga sina, nije se poslužio uslugama moćnika, ni gospodarstvenika, ni bankara, nego se poslužio uslugom jednog pravednika koji ga izabire da mu služi, da pomogne ostvarenju ovog Božjeg otajstvenog plana. Zato i sveti Josip služi punini Božjeg otajstva. I on je onaj koji svojom pravednošću omogućuje ostvarenje svih Božjih želja za nas ljude i svih Božjih planova da nas učini svojim svetim narodom. Stoga i danas sudbina i budućnost našega naroda ne ovisi o igrama, igricama, o spletkama moćnika, već samo o tome koliko ćemo mi kao narod odgajati pravednike koji će sebe staviti Gospodinu na raspolaganje. Isključivo o tome ovisi što će biti od nas sutra. A to doista mora učiniti svatko od nas. To nije povlastica samo nekoga pa da čekamo kad će se pojaviti netko tko će to činiti, nego svaki od nas mora već danas stvarati odluke da će služiti svome Gospodinu, da će mu se poput Josipa staviti na raspolaganje, vršiti njegovu svetu volju i provoditi njegove svete planove. Dok danas živimo u svijetu u kojem se umjetno stvara i potencira neka vrsta hibridne ljudskosti, u kojem se dovode u pitanje Božji planovi za čovjeka i ženu. Čuli smo kako sveti Josip, muž pravedan, taj čestiti muškarac, kao muž pravedan, staje u obranu života, žene, obitelji i pokazuje da je to najveća zaštita koju možemo pružiti kada nam takav Božji čovjek stane u zaštitu i poučava nas istini i pravdi. I dok brani čast i ugled presvete djevice, Marije, onu koje sveto pismo zove ženom, on na najbolji način pokazuje koji je to put kojim treba ići svaki muškarac u našem narodu, koji je to put kojim treba štititi, a ne ugrožavati čast žene, djevice, zaručnice, majke. I to je ono što je ugroženo u današnjem svijetu, u našoj svijesti, u suvremenom mentalitetu. To je ono što potkopava bit i dobrobit našeg naroda i zbog čega možemo potonuti, ne ići prema spasenju, nego tonuti u propast. Ali ovaj muž pravedan, kako smo čuli u Evanđelju, ne želi Mariju izvrnuti sramoti. On ne živi od poruga, od vrijeđanja. On se ne naslađuje tuđoj nevolji, već traži načina da ne nanese štetu osobi,
nego da pomogne da osoba nadiđe one probleme koje može imati, da se vrati u zajedništvo s Bogom, da živi ovu puninu života koja dolazi od Gospodina. Stoga je, draga braćo i sestre, sveti Josip danas ispit savjesti nama, koliko mi štitimo ovu dobrobit osobe, koliko štitimo tuđi dobar glas, koliko se mi stavljamo u zaštitu osobnih, obiteljskih prava i vrednota, koliko se stavljamo u zaštitu onih istinskih prava žene i muškarca koje je Bog pozvao da budu cjelovite, izgrađene osobe pred njim. I dok su u njegovu vremenu mnogi mozgali kako se spašavati od moćnih gospodara koji su tako beskrupulozno gospodarili ondašnjim svijetom, koji su imali snažnu vojsku, snažnu ekonomiju, koji su porobljivali druge narode, koji su siromašili, puštošili, držali u pokornosti, dok su mnogi tražili politička i druga rješenja, Josip sluša glas isključivo svoga Boga. On se stavlja na službu Božjem glasu, Sinu Božjemu i Presvetoj Djevici i pokazuje da je to put. Dok nas more tolike nevolje, tolike nejasnoće, tolike dvojbe i nedoumice, on pokazuje koji je put. Ne boj se uzeti sebi Mariju, ženu svoju. To je poruka i našem narodu koja nam je ostala od svetoga Josipa. Nemojmo se bojati čvrsto držati Presvete Djevice i njezina sina i spasitelja, jer samo on može spasiti narod svoj. Ali čuli smo gdje se otkriva ovaj Božji plan i što je ključ spasenja i dobrobit jednog naroda. Ne kaže anđeo Josipu da će Isus spasiti narod svoj na neki politički, gospodarski, društveni ili ne znam koji način, nego narod treba spasiti od grijeha njegovih. I Josip služi ovom tajstvu, ne služi politici, moćnicima, ni gospodarstvenicima. On služi Bogu koji spašava svoj narod od grijeha njegovih. I to je i nama danas poruka i poticaj, jer mi smo danas ugroženi više nego ikada. Ne onim što se samo događa u nekakvoj globalnoj sceni ovoga svijeta. Mi smo ugroženi onda kad mi prihvaćamo i upijamo zablude, kada nam je grijeh postao svakodnevnica, kada ne slušamo Božji zakon, tada smo ugroženi. Kada nam nedostaje pravednika koji žive čestito, koji su svjetiljke koje gore i svjetle i pozivaju nas na Božji put pravednosti, e tada je narod ugrožen i to slušamo da je anđeo povjerio Josipu. Zato ne ide Josip u političku kampanju, ne ide on tražiti neke nove moćne saveznike. On zna da mora stati na Božji put svojom pravednošću, svojom vjernošću, svojom ljubavlju prema Bogu. To je istinska zaštita jednog naroda, jer je potrebno da se narod spašava od grijeha svojih. Zato razumijemo zašto Josip živi pravedno i zašto ga evanđelist naziva muž pravedan. Jer je shvatio što je ona istinska bit života. Ma tko nam može što oduzeti, budemo li kao narod živjeli pravedno? Budemo li slušali Božju riječ, vršili njegov zakon? Tko nam što može umanjiti od ovoga života i tko nam može ugroziti budući? Ali ako mi sami upijemo grešan život, ako se mi sami odamo modama i pomodarstvima ovoga svijeta, ako mi sami zanemarimo Božju riječ i njegov zakon, onda nas doista ništa na ovom svijetu ne može povesti prema budućnosti i ne može nam ponuditi spasenje. Zato je i nama danas nasušna potreba, doista nasušna potreba oslobađati sami sebe, oslobađati svoje obitelji i svoj narod od ove ovisnosti grijehu, od grešnih navika, od ovog ropstva u koje nas grijeh uvodi, jer samo to je spona poradi koje ne možemo ići prema budućnosti.
I ništa ne može tako jedan narod uništiti kao grijeh koji on sam čini. Ne može nas uništiti grijeh nekoga drugoga, ali može naš grijeh, grijeh koji sami činimo, na koji se navikavamo, koji često držimo i normalnim, naravnim, na koji se danas u ovom svijetu pozivamo i kao na neko naše ljudsko pravo da budemo slabi, da budemo grešni, da slijedimo grijehe i mode koje nam ovaj svijet nudi. No, draga braćo i sestre, s druge pak strane, ništa nas ne može tako potaknuti, ništa nam ne može tako dati veće jamstvo nego da budemo Bogu vjerni, da budemo pravedni, da bude narod koji živi poput svetog Josipa, ne samo pod njegovim izvanjskim zagovorom, nego pod onim unutarnjim. Kada mi upijamo njegov život, njegov primjer, kada od njega tražimo milosti da mi možemo živjeti poput njega. Zato ovo nije trenutak da se zavaravamo, da možemo misliti da nam ne treba ono što nam Josip svojim životom i primjerom svjedoči. Ništa nas ne može tako uništiti kao onaj drzak i bezbožan naraštaj koji se stvara među nama. Naraštaj koji se ne boji Boga, koji živi samo od svojih zemaljskih bogova i božanstava ovoga svijeta. Ali ništa nas ne može tako ni uzvisiti kao onaj naraštaj koji želi živjeti pravedno u vjernosti Gospodinu, u slušanju i provođenju njegove volje i svetog zakona. U tome je sveti Josip prednjačio i nije se dao zavarati ni nevoljama, ni problemima svoga naroda, ni ovoga svijeta. Znao je da je odgovor uvijek prijanjanje uz Boga. I zato nije se bojao ljudi, pokazao je samo da se Boga treba bojati. I čitali smo u Evanđelju što mu anđeo govori: Josipe, ne boj se uzeti Mariju, ženu svoju. Ne boj se, jer se bojao. Ali čega se bojao? Bojao se da ne počini grijeh time što bi možda, još dok nije razumio tajstvo Božje, što bi možda stao njoj u zaštitu njezina grijeha. A koliko puta mi stajemo u zaštitu svojih grijeha i grijeha svojih najbližih, branimo ih i štitimo, izgovaramo se za to i mislimo da dobro činimo time što nećemo radikalno stati protiv grijeha. A braniti dostojanstvo osobe i možemo braniti samo ako se borimo protiv grijeha. Danas u ovom suvremenom svijetu gdje je pomodarstvo braniti grijeh, ne dopustiti sebi ništa reći otvoreno i jasno i poučiti drugoga, navijestiti mu spasenje, istinu Božju. Ovdje nam Josip svjedoči svojim primjerom, on se samo Boga boji i boji se da Boga ne povrijedi grijehom, a onda kad je shvatio da se to neće dogoditi, onda je zdušno prigrlio presvetu djevicu i svoj život izlagao da bi mogao njoj ponuditi onu zaštitu i sigurnost u svijetu. Zato, draga braćo i sestre, to je danas potica i nama da budemo poput Josipa, da stvaramo naraštaj ljudi koji se samo boji da Boga ne povrijedi. Danas u svijetu u kojem gotovo kao da je iščeznuo strah Božji, koji je velika krepost i velika milost, danas se Boga ne bojimo kad grijehe činimo i kad ih na velika zvona i na velika i mala vrata unosimo svoje živote i svoje živote svojih obitelji i opravdavamo kao normalno. Danas nas sveti Josip poziva da se preispitamo i da strah Božji stavimo u srce i da se čuvamo da grijehom ne zarazimo sebe, svoje živote, svoje obitelji i svoj narod, i tada ćemo biti narod koji ide putem istinskog života. Dopustimo stoga da i nama danas i anđeo Božji, a i sveti Josip razotkriju ove svete i čestite naume Božje. I nama danas sveti Josip daje poticaj i daje nam odgovor za našu budućnost, za budućnost našega naroda,
koja će biti toliko jasna i svjetla onoliko koliko budemo kao pravednici prihvaćali presvetu djevicu i našeg spasitelja gospodina i sina Božjega. Prihvativši njih dvoje, sveti nam je Josip postao putokaz, jer samo prihvaćati sina Božjega postaje put spasenja i put života, put milosti i put otkupljenja na ovoj našoj životnoj i povijesnoj vjetrometini, na kojoj se nalazimo iz stoljeća u stoljeće i tako će ostati do konca vremena i vjekova. Bog nam nikad nije rekao da nećemo biti na vjetrometini, ali nam je obećao dati snagu da na toj vjetrometini izdržimo ako budemo živjeli sveto i čestito. Molimo stoga svetog Josipa da nas na tom putu zagovara, da nas štiti, da nas pomaže, da trajno izabiremo sveti Božji put, da se čvrsto držimo Isusa i Marije, te da tako živimo odgovornost za dobrobit svoga naroda ovdje na zemlji, sve dok ne prispijemo do one blažene vječnosti, gdje ćemo svoga Boga, zajedno sa svetim Josipom, presvetom djevicom, svim anđelima i svetima, hvaliti i slaviti po sve vijeke vjekova. Amen. Ispovjedimo sada svoju svetu vjeru. Vjerujem u jednoga Boga. Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga gospodina Isusa Hrista, jedino rođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom, od Marije Djevice i postao čovjekom. Raspet također za nas, pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan. Uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Gospodin je odabrao Josipa za suradnika u dijelu spasenja, a nama ga je darovao za zaštitnika i zagovornika. Uzdajući se u njegov zagovor, molimo nebeskog Oca. Josipu si povjerio svoga sina da ga zajedno s Marijom pripravi za djelo spasenja. Daj da njegov moćni zagovor prati crkvu na zemaljskom putovanju prema nebeskoj domovini. Molimo te, Gospodine, što si sliši nas. Josipa si postavio glavarom svete obitelji, papi Franji, nadbiskupu Draženu, svim biskupima i svećenicima, udijeli Josipovu mudrost i snagu. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Tvojim promislom Josip je našem hrvatskom narodu darovan za zaštitnika. Daj da naš napaćeni narod iskusi njegov zagovor i u ovim izazovnim predizbornim vremenima. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Odlukom biskupa hrvatskog govornog područja ova je Karlovačka crkva proglašena nacionalnim svetištem svetog Josipa u Hrvata.
Daj da svi hodočasnici koji ovamo hodočaste osjete snagu Josipovog zagovora, molimo te. Gospodine, usliši nas. Dobri Bože, koji si svojom providnošću omogućio da putem suvremenih medija danas nama mogu u ovome slavlju sudjelovati i oni koji zbog bolesti i visokih godina ne mogu hodočastiti ovo svetište, udijeli im dar Josipove strpljivosti, molimo te. Gospodine, usliši nas. Josip je uzor obiteljskog i radničkog života. Udijeli njegovim zagovorom radost obiteljima, ustrajnost moliteljima, a radnicima pravednu plaću, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, ti si Josipa pravednika uveo u radost svojih darova. Uvedi naše pokojnike u Josipovo društvo, molimo te. Gospodine, usliši nas. Usliši, Gospodine, naše molitve koje ti upućujemo po zagovoru našeg zaštitnika svetog Josipa, po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz svojeg ruku, na hvalu i slavu svojega imena, i na korist nama i čitavoj svoje svetosti.
Gospodine, blaženi je Josip svesrdnom odanošću služio Tvome sinu rođenom od Djevice Marije. Udijeli da i mi Tvome oltaru čista srca služimo po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. I s duhom Tvojim. Gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine, Sveti Oče, Svemogući vječni Bože. I da Te o svetkovini blaženoga Josipa doličnim pohvalama veličamo, blagoslivljamo i slavimo. On je onaj pravednik koga si dao za zaručnika Bogorodici Djevici i onaj vjerni i mudri sluga koga si postavio nad svojom obitelji da umjesto oca čuva tvoga jedinorođenca začeta po Duhu Svetom Isusa Krista, Gospodina našega. Po njemu tvoje veličanstvo hvale anđeli, klanjaju se gospodstva i dršću vlasti. Nebesa i nebeske sile i blaženi serafi zajedničkim klicanjem slave. Daj, molimo s njima, i naše glase primi, dok govorimo poniznim hvalospjevom. Istinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom Duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći:
Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještavamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Draženom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braća i sestara koji usnoše u nadi uskrsnuća i sve koje preminuše u Tvom smilovanju, privedi k svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnog života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaročnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu i s Kristom i o Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvo Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti, božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se, ime Tvoje. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vijekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ
u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom tvojim. Pružite znak mira jedni drugima. Evo jaganjca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blagopozvanima na gozbu jaganjčevu. Gospodine, nisam gospodine, da uđeš potruga moj, nego samo reći riječi, ozdravit će duša moja. Thank you.
Omolimo se. Gospodine, svoju si obitelj obradovao blagdanom svetog Josipa i nahranio sa svoga oltara. Budi nam trajna zaštita i čuvaj darove koje si dao, o Kristu gospodinu našem. Amen. Hvala dobrom Bogu i svetom Josipu i na ovom lijepom slavlju. Nakon onog velebnog slavlja u subotu neki su me pitali pa hoće li netko još doći onda i danas utorak. Bili su u krivu. Josip uistinu jest vrlo privlačan svetac, kao što nam je profesor Bodružić jako lijepo obrazložio, skroviti, a opet tako važan Bogu, pa onda i svima nama ljudima, crkvi i našoj domovini Hrvatskoj. Hvala i svima vama koji ste i ovoj svetoj misiji napunili svetište, pa nismo svi niti stali, i vama koji ste izdržali, nadam se da vam nije bilo prehladno. Hvala svima koji su na bilo koji način doprinijeli ljepoti ovog slavlja, od naših pjevača, ministranata, časti sestara, Josipovih radnika koji neprestano ovdje obilaze, ne bili vas sve poslužili. Trudimo se u istinu svakog hodočastika ovdje dočekati da se baš lijepo i domaće osjećate kao u Josipovoj kući. Hvala svima čitačima i koji su na bilo koji način sudjelovali u ovoj lijepoj liturgiji. Mi ćemo u 14 sati imati euharistijsko klanjanje, ako još možete ostati. Kroz to vrijeme možete se držati u ovim prostorima. Oni koji su se prijavili za ručak i dobili onu karticu moći će otići u šator i blagovati. A navečer u 17.45 imat ćemo pobožnost svetom Josipu i onda misto slavlje u 18.30 koje će predvoditi otac Kapucin fra Jure Šarčević u velike zaslužan za dva put dolazak neraspadnutog tijela svetog Leopolda Bogdana Mandića u Hrvatsku. Ali mi vam tu ne stajemo, mi srijedama idemo i dalje, tako sutra navečer tradicionalno srijedom ovdje hodočaste vjernici Jaskanskog, odnosno Krašičkog dekanata. Rekao sam da profesor Ivan na neki način je kruna onih profesora koji su predavali na znanstvenom skupu i propovjedali, ali evo sutra će nam doći isto tako jedan profesor Vlado Mikšić koji će predvoditi misto slavlje i razlomiti Božju riječ. Naravno, i na veliku srijedu i tako dalje, ovo svetište je uvijek otvoreno. U istinu, hvala svima, a evo za uspomenu našem profesoru daćemo mu jedan kip 3D tehnika koji je izradio, evo jedan naš prošlogodišnji krizmanik, to je replika ovog kipa svetog Josipa. Možete mu dati jedan pljesak. Možete takve kipove naravno nabaviti u našoj suvenirnici. A htio bih predstaviti još jedan kip ovdje koji vam stoji, koji zapravo više nije naše vlasništvo, nego zagrebačkog nadbiskupa, ali ovdje neki još sve nas malo podsjeća. Naime, to je rad akademskog kipara Ivana Vučka, brata od župnika iz Krašića, koji je evo prijedlog i vjerujem za godinu dana da ćemo ga uspjeti ostvariti ovdje vani na otvorenom. Trebao je biti od bronce, preko 2 metra visok, oko kojega bismo se mogli onda fotografirati, upaliti svijeću, izmoliti molitvu, napraviti selfie, ali to ne napravimo, nismo bili u svetištu, ali tako? I evo, pa primamo i svaku pomoć da to kroz godinu dana možemo ostvariti. Uistinu sam zahvalan na svakoj pomoći, poneprije onoj duhovnoj. I ispričavam se ako baš svakoga ne mogu saslušati koji mi želi posvjedočiti o brojnim primljenim milostima po zagovoru svetog Josipa. Zato čitajte glasnik svetog Josipa i pišite nam, rado ćemo to objavljivati. Hvala i na svakoj drugoj materijalnoj pomoći, jer ovo svetište evo biva sve ljepše i ljepše, zahvaljujući svakom vašem daru. A vjerujem da osim tog kipa, da ćemo do iduće godine, odnosno do krajem ove godine, dovršiti ovaj prekrasni mozaik koji bi trebao dobiti još 2 lijevo i desna krila, u kojima će biti 8 slika iz života svetog Josipa.
Hvala svim svećenicima. Nisam ih posebno predstavljao, ovdje su zapravo svi svećenici iz Hrvatske, predstavnici različitih redovničkih zajednica iz Bosne Srebrne, iz Ponosne Hercegovine. Evo, drago mi je da smo upravo ovdje u srcu Hrvatske, u Hrvatskoj ujedinjeni zaštitom nebeskog nam zaštitnika, svetog Josipa. Profesore, hvala lijepa i molim udijelite nam završni misli blagoslov. Mi ispunili smo ovo svetište, a Gospodin je ispunio naša srca svojim darovima i milošću. Pa molimo njegov blagoslov da ih nosimo i da ih velikodušno umnažamo na dobrobit našeg naroda. Gospodin s vama. I tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru. Bogu hvala. Zdravo budi, sveti Josipe, staručniče svete Djevice.
Drage gledateljice i gledatelji, pratili ste izravan prijenos euharistijskog slavlja iz nacionalnog svetišta Svetog Josipa u Karlovcu, koje je predslavio don Ivan Bodrožić. Govoreći o Svetom Josipu, don Ivan je u svojoj propovjedi rekao da Isusu ne trebaju roboti niti umjetna inteligencija, već živi čovjek koji ljubi i koji će sebe staviti na raspolaganje Gospodinu, koji će prihvatiti Božja rješenja kao svoja. Takav čovjek bio je Sveti Josip. Iako je i on imao svoje nedoumice, strahove i sumnje, sve je podredio volji Božjoj i sebe stavio na raspolaganje Božjem naumu. Hvala vam, dragi gledateljice i gledatelji, što ste na ovaj način sudjelovali u ovoj svečanoj i radosnoj proslavi. U 14 sati u nacionalnom svetištu je euharistijsko klanjanje. U 17:45 počinje pobožnost Svetom Josipu, a svetu misu u 18:30 sati predslavi fra Jure Šarčević. Želimo vam blagoslovljen ostatak ovog dana. Ostanite i dalje uz program Laudato televizije. Neka nas sve zagovara Sveti Josip i neka nam svima bude uzor svojim povjerenjem u Boga i predanim vršenjem Božje volje. Svako vam dobro. Hvaljen Isus i Marija.